Današnji svijet je svijet nereda. Današnji svijet je svijet u kojem vladaju zakoni džungle, u kojem vlada pravo jačega, u kojem se ne argumentira, ali se etiketira, u kojem se razbacuje riječima i etiketama, u kojem ne postoji, gotovo da ne postoji, neću reći ne postoji, ali gotovo da ne postoji odgovornost za izgovorenu i napisanu riječ, a o odgovornosti za ono što je učinjeno, da ne govorim. Počet ćemo malo prvo od naše profesije. Citirala sam da ste napisali da novinarstvo u kojem se laže nije vaše novinarstvo. Pa kako je onda to novinarstvo danas, ili doista laž toliko prisutna u njemu? Laž je, nažalost, vrlo prisutna, jer se novinarstvo, i sad ću reći i uvijek ću ponavljati, čast iznimkama koje postoje, ali novinarstvo se svelo na slugu politike, i to čak ne ni nekakve čiste principijelne politike, nego političke propagande. Takozvani mainstream mediji su u pravilu u službi politike što je vode vlade pojedinih zemalja. Očekujem od svih medijskih kuća da se uključu ovo. I to čvrsto. To podcrtavam još jedan put, odgovornost medija, internetskog prostora, da otklanjamo te nebuloze koje postoje u eteru i da vaša uređivačka politika N1, Nova, RTL, HTV, svi imate tu odigrati ulogu. Tu nema dileme. Dakle, što više u eteru bude suvislih ljudi koji govore ono što je istina, a ne koji govore ono što nije istina, to će se više ljudi cijepiti. Dakle, stvar je tu jasna kao dan. Vlade pojedinih zemalja su također pokleknule pred najazdom laži, i kad danas laže političar, to je potpuno normalno. Poruka je vrlo jasna, misli na druge, cijepi se. Dakle, ovo je moment kad moramo misliti jedni na druge i pokazivati društvenu odgovornost. Štiteći druge, štitimo i sebe. Mi takvih podataka nemamo da osoba koja je cijepljena ne može biti inficirana i ne može biti prenosna. I to treba jasno reći. Dakle, ako sam ja cijepljen, a vi ste necijepljeni, činjenica da sam ja cijepljen vas neće zaštititi. Ima li onda uopće razlike između novinarstva i propagande? Gotovo da i nema. Tako da bih ja sa časnim izuzetcima današnje novinare prije nazvao zaposlenicima u medijima nego novinarima.